Kao što se najavljivalo proteklih dana, ovog petka u 4 općine Županije Zapadnohercegovačke održan je štrajk upozorenja sindikata djelatnika zaposlenih u MUP-u Županije Zapadnohercegovačke, kako u drugim općinama, tako i u gradu Širokom Brijegu, pa iz tog razloga, tim povodom, zapravo u našem društvu je Željko Kolobarić, ovdje policajac u Širokom Brijegu, koji će nam ukratko reći kako je protekao taj štrajk upozorenja. U vremenskom periodu od 08 do 9.55 naši članovi i ostali zaposlenici su dali podršku ovome štrajku. Štrajk je protekao bez jednog incidenta i bez bilo kakvih negativnih zapažanja. Po osnovi i po pretpostavkama sindikata, uspješno, zadovoljavajuće i odlično organizirano. Ipak vam nije bio dozvoljen izlazak vašim djelatnicima ispred samih zgrada institucija gdje radite, to je jučer je li došlo naređenje jedno? S obzirom na pojavljivanje Milenka Madunovića na našoj TV, da su u prošlom štrajku i u prošlim štrajkovima učestvovala samo dva čovjeka, mi smo za danas najavili da ćemo izići svi pred policijske uprave, da dokažemo koliko je ljudi u štrajku i koliko ljudi još mimo članova sindikata podržava utemeljene zahtjeve sindikata prema MUP-u i prema našemu poslodavcu. To se nije dogodilo iz jednostavnog razloga, zbog toga što je zabranjeno okupljanje u Ljubuškom, Grudama i Posušju, a grad Široki Brijeg na skupštini je izglasao, na općinskom vijeću je izglasao mjesta gdje se mogu održavati prosvjedi, s tim da ne bi mi izlagali svoje članove i ostale pristaše, da ih dovodimo u negativnosti, da se ne bi, jer je nam čak i zapriječeno, da će biti podneseni kaznena odgovornost i prekršajna prema sudionicima i pošto smo dobili zabranu, nismo izlagali svoje članove negativnostima, niti nekim progonima, što nama nije u interesu. Nama je bitno zajedništvo, jedinstvo i utemeljeni naši zahtjevi koji će se ispuniti, nadam se, skoro vrijeme. A ako bude dubioza i svega ostaloga, spremni smo izdržati i druge stvari, ne samo pritisak i nasrtaje ministra, osobno na mene i druge pritiske koje se vrše na predsjednika sindikata i na ostale člane, prijetnjama i na druge načine. Dobro, evo, kada spominjete taj nasrtaj, nedavno se to dogodilo prilikom jednog vašeg sastanka s ministrom Borasom u Ljubuškom, pa pitat ćemo kako je sada vaše zdravstveno stanje. Svoje zdravstveno stanje stavljam po strani, jer ima prioritetnih poslova za mene osobno, u ovoj zajednici i dokazivanju stanja i svega ostaloga, moje zdravstveno stanje podliježe danas i poštedu i sve ostalo, ali nisam htio tražiti. Možda sam i emotivan ili već kako me ko može nazvati ili držati ili staviti, ali nisam tražio za sebe zamjenu, smogao sam snage, izdržao sve ove pritiske i nadalje nastojim se boriti u cilju ostvarenja naših prava. Što dalje slijedi, pretpostavljamo da se vaša borba nastavlja, hoćemo li uskoro svjedočiti nekom novom štrajku ili možda se ipak prije dogodi sastanak sa mjerodavnim osobama iz institucija i da se napokon nešto pokrene po pitanju ovih vaših zahtjeva? Ma vidite, mi smo uvijek za sastanke. S kime? Sada moramo gledati s kime ćemo se sastaviti, pod kojim uvjetima. Hoćemo li organizirati neku zaštitarsku službu koja će jamčiti naš sigurnost prilikom tih sastanaka ili bilo što drugo? Morat ćemo najprije odmjeriti snage i vidjeti kako, na koji način, s kojim pristupima, a naši zahtjevi utemeljeni, jasni, ali samo nije nam jasan nastup i što je se htjelo s time postići, ali imaju nadležni koji će utvrditi sve povodom tog pitanja, a to ne mogu nazvati sastanak jer je to trajalo otprilike jedna minuta. Mi se iskreno nadamo da će vaše daljnje aktivnosti pomoći u rješavanju tih problema, jer ako je policija u situaciji da mora tražiti zaštitu od zaštitarskih službi, što
što je tek s običnim građanima koji ovdje žive? Mi smo dovedeni u takvu priliku i u takvo stanje. Imamo i tonski registrirane glasove i mi ćemo na osnovu toga i na osnovu naših iskaza, za nekoga to nema elemenata pokretanja bilo čega, ali mi ćemo vidjeti i imamo snage, mogućnosti i normalna stvar samo u okvirima zakona, prava i svega ostalog iskoristiti sve da se vrati u normalno stanje. Gospodine Kolubariću, puno vam hvala i puno sreće u vašim daljim aktivnostima i nastojanjima da riješite. Zahvaljujemo se i mi vama na vašem angažmanu i pruženim trenucima koje ste nam omogućili u javnosti. Svako dobro.